Evo, dame i gospodo, koliko sam razumio, zanima vas dakle prijedlog izmjene i dopuna zakona o smanjenju mirovina ostvarenih po posebnim propisima koje je Ministarstvo rada uputilo u proceduru javnog savjetovanja sa zainteresiranom javnošću i savjetovanje će trajati dakle do 29. ožujka, s tim da smo uputili da to bude ubrzana procedura, odnosno samo dakle jedno čitanje u Hrvatskom saboru. Podsjetit ću dakle da je zakon donesen 2010. u doba krize, kada je propisano da sve mirovine ostvarene po ovim posebnim propisima iznad 3.500 kuna budu dodatno umanjene za 10%. Ono što je ministarstvo predložilo ovim konačnim prijedlogom izmjene i dopuna nacrta ovoga zakona jest da se to umanjenje od 10% ukine u dva navrata, odnosno da se sa 1.7. kada bi zakon trebao stupiti na snagu, taj postotak smanjenja smanji sa 10 na 5%, a onda sa 1.1.2024. da zakon zapravo prestane važiti i da samim time ovo umanjenje od 10% se više ne umanjuje na sve mirovine na koje se umanjivalo od 2010. godine. Procjene naše su da će ovim zakonom biti obuhvaćeno dakle nešto manje od 100.000 korisnika mirovina, od čega više od 63.000 hrvatskih branitelja, to su naši umirovljeni policajci, hrvatski vojnici, vatrogasci te ostale kategorije koje su naravno ostvarivale mirovinu po posebnim propisima.